Brsaljama su se jutros prikupljali paketi s namirnicama za potrebite stanovnike Knina i okolice. Izabrali smo mjesto koje je glavno u gradu, znači ulazak u stari grad. On poveziva jedan stari dio i novi dio grada i 13. godinu zaredom naši sugrađani doniraju one koji su u potrebi. Svake godine odaberemo jedno mjesto, jedan grad koji je u potrebi. Ove godine to je bio naš odabir, odnosno pao na Knin. I predstavnice županije i grada rado su se odazvali ovoj hvale vrijednoj humanitarnoj akciji. Mi sudjelujemo na način na koji to najbolje možemo i znamo. Želimo dakle sudjelovati i pomoći onima kojima je pomoć najpotrebnija. Drago mi je da ove godine dakle prikupljena i sredstva i hrana odlaze u Knin našim dakle žiteljima kojima je evo pomoć ovog Božića zaista potrebna. U ovo doba došašća zapravo je to smisao da pomažemo drugima i osobno i u ime grada Dubrovnika mogu reći da ćemo kao i do sad uvijek sudjelovati kao što to jesmo i ove godine i podupirati ne samo ovu nego i sve ostale akcije jer moramo podijeliti radost i zapravo pomoći da i drugi uživaju u blagdanima koji su pred nama i naravno kao što sam moram ponoviti to je smisao adventa i došašća da se dakle pomaže drugome i da se misli na one koji možda nisu u tako dobroj situaciji kao mi ovdje. Uz veliku pomoć volontera sve je puno lakše napraviti. A jedna od njih koja već godinama pomaže Caritasu Dubrovačke biskupije je i Šima Zdraulić. Pa ja sam, možda rijetko ko prizna, ali ja sam isto tako prije nekakvih 20 godina bila isto korisnica tog Dubrovačkog Caritasa jer sam bila u takvoj potrebi da mi je taj Caritas dosta pomogao još dok je bio Don Ivan Šimić, voditelj Caritasa. I tako, sad sam došla u jednu poziciju, bez obzira na to što sam ja bolesna i što sam ja 100% invalid, ali ja želim da dam sebe toliko koliko mogu. Tako da, ako ne mogu nositi nekakve terete, ali mogu nešto slagati, mogu reći ljudima lijepu riječ i utješiti i sve. Tako da sam ja već, dok je Caritas bio u Gružu, to je nekakvi, ne znam, nije više 5-6 godina, već koliko i ne brojimo godine, bitno je da se to odrađuje i da to ide sve svojim tijekom. Časna sestra Marislava Samaržić i mala Paola Đurović odlučili su pomoći onima kojima je to najpotrebnije. Odlučila sam ovdje doći zato što je zabavno, ima puno ljudi i volim pomagati. Danas u svijetu našem ovom modernom i sekularnom ima puno bogatih i puno siromašnih. A pošto mi znamo da je bio domovinski rat i da su naši ljudi tamo ostali bez ičega i išta, i ova je akcija jako hvale vrijedna što se ovako organizira, pa evo jedna mala pažnja kome bude ovo došlo u njihovu obitelj, bit će im jako dobro i korisno. I evo, da nam Božić ovaj ne bude baš samo u nekakvim ovim vanjskim načinima života, nego da bude nešto i duhovno i da mi od sebe nešto otkinemo i da se žrtvujemo za neku sitnicu i odreći se od nečega da bi njima bilo bolje. Akcija Podijelimo radost Božića održat će se i sutra od 9 do 13 sati.